Na zagrebačkom jezeru Bundek održana je humanitarna akcija za Ana Marie, hrabru mamu koja želi živjeti. Ani Marie Ljutić je u 7. mjesecu trudnoće dijagnosticiran agresivan karcinom dojke koji se već tad proširio po cijelome tijelu. Morala je na hitan porođaj kako bi spasili život njezinome sinu, ali i njoj. Prve prognoze govorile su kako neće preživjeti ni dijete ni ona. Ipak, zahvaljujući Bogu, preživjeli su. I dalje se bore za život, sve uz pomoć i potporu supruga Dine. Bolest je takva kakva je, ali velim, ona je Božje čudo, jer velim, baš su mi bili rekli ovoga nedavno kao da možda lažnu nadu ovoga, da si ne bi dali lažnu nadu možda u svemu tome, ali ja sam rekao onog trenutka kad mi je kirurg rekao da neće preživjeti i svaki dan mi je plus, tako da ja lažne nade više nemam. Svaki dan dodatni mi je ko godina, velim, a sad je prošlo već 2,5 godine skoro, tako da velim, velim, nula sati koliko su je dali, znači rekli su mi da možda ne preživi, da vjerojatno neće možda ni preživjeti jutro dok se dijete porodi, jer je bila stvarno katastrofalno stanje, bila je stvarno loše. Ali eto, ono, velim, i uz njihovu pomoć i uz Božju pomoć, velim, ona je tu. Velim, s posljedicama, ali je tu. Dino je preuzeo brigu o svojoj supruzi kao i o njihovim sinovima, dječacima koji žive u jednom drugačijem svijetu od svojih vršnjaka. Djeca su mala i znači Marko ima 4 godine, Matijas ima 2, tako da oni su od malena zapravo u tome, kako da kažem, u toj svoj bolesti, tak da oni za drugo ne znaju. Njima je to sve normalno, dolazak hitne, odlazak tate i mame u bolnicu, njima je to sve normalno, kako da kažem, normalno, nažalost. Kako tvrde liječnici, njezino stanje se ne može izliječiti, samo ublažiti. A liječnički troškovi su toliko visoki da obitelj Ljutić strahuje za budućnost svoje djece. Žive iz dana u dan. Ona se liječi tu, znači u Zagrebu, maksimum koliko može i praktički ima sve što treba. No, međutim, za njezinu glavu, ona ima velikih problema sa glavom, koje zapravo nisu, ajmo reći, toliko usko povezani sa njezinom osnovnom bolešću. Znači, to su svakodnevni napadi. Prvo su bili epileptični, sad su prešli u neepileptične psihogene napade, koji znaju trajati po 2, 3, 6 sati. Velim, to nije više stvarno lijepo, ni ugodno, ni djeci, ni nama doma gledati. Tako da smo počeli tražiti stvarno mišljenja svačija. Znači, od svakih doktora, svih naših privatnika, znači od naših doktora po svim našim hrvatskim bolnicama i vani. Naravno, to iziskuje troškove nekakve, jer velim, bolnice nisu humanitarci, pogotovo privatnici, tako da svi traže nekakve novce. A vi da bi obišli jedan razgovor, velim, da bi samo došli na nekakve konzultacije, svi vas traže nekakve novce. Pa eto, onda zato, velim, mi smo se ono iscrpili do kraja, a onda prijatelji tako, eto, i se sjete uvijek nekakve akcije da napravimo, pa da koliko god se može njezin život, velim, poboljšati, kvaliteta života, znači maksimalno da ju poboljšamo. Humanitarnu utrku zajedno za Ana Marie organizirali su suprug Dino i prijatelji obitelji, a samu utrku predvodili su poznati hrvatski maratonci. Sudionici su utrkom i dobrovoljnim prilozima imali tako mogućnost podržati obitelj Ljutić. Krenulo je od nekakve Facebook inicijative i običnog statusa preko evo ovoga danas ove cijele utrke i nekako sami radimo sve, Dino, moj suprug i ja koji smo onako prijatelji obitelji, puno je tu ljudi još sa strane sa razno raznim pomoćima i podrškama. Trči se koliko ko želi, može, hoće. Nekako je zamišljen plan 2 kruga oko jezera, ali velim, ljudi su slobodni i hodat i trčat. Simbolično čisto da se skupimo ovdje na jednom mjestu zajedno za Ana Marie. Skupilo nas je dovoljno da pokažemo da ima volje za takve akcije i u buduće. Nema pravila koliko će se trčati, svako trči koliko može, evo neki trče već 4., 5. krug, koliko će ko moći, toliko će trčati. Nema cilja, nema vremena, nema ničega. Pomozimo zajedno obitelji Ljutić, hrabroj mami koja želi živjeti, predanom suprugu Dinu i njihovoj djeci, molitvom i dobrovoljnim prilogom.